Dnevni hrvatsko-muslimanski razgovori završili su sinoć u Bonnu bez potpisivanja sporazuma, čak ni hitnog prekida vatre, iako je dogovoreno da se odmah pokuša učiniti sve kako bi se zaustavile borbe. Predsjednik Tuđman pred više stotina novinara u Bonnu razgovore ocijenio korisnima. Nakon povratka u Zagrebu je u posebnoj izjavi za novinare komentirao dvodnevne razgovore. Pa vidite, dao sam, kao što ste kazali, inicijativu za taj ponovni sastanak iz dva razloga. Jedno, što je unatoč prihvaćenoj obvezi svih strana u Brislu, pa prema tome i muslimanske, da će obustaviti neprijateljstva za vrijeme božićnih praznika, odnosno bila je riječ od 22. prosinca do 15. siječnja. Ipak je muslimanska ofenziva u Srednjoj Bosni nastavljena i prijetila je ne samo onda tamošnjem pučanstvu, a od Novog Travnika, Viteza do Busovač, do Kiseljaka i Kreševa ima preko 100.000 hrvatskih ljudi, nego je prijetila i ekološkom katastrofom jer se u Vitezu nalazi tvornica eksploziva. I razumije se da su muslimanske snage težile da zauzmu to tvornice, a bilo je za pretpostaviti da postrojbe HVO-a neće dopustiti da ta tvornica padne u ruke i prema tome moglo bi to izazvati i ekološku katastrofu, velike žrtve i nove desetke tisuća izbjeglica. To je bio jedan od razloga zašto sam predložio točno pred jedan dana novi sastanak s Alijom Izetbegovićem da ukažem kakve bi to katastrofalne posljedice moglo imati po tamošnje odnose, po sadašnje stanje u Bosni i Hercegovini, ali i po buduće odnose između hrvatskog i muslimanskog naroda. A drugi razlog je onda bio upravo taj da ponovno izložim hrvatska gledišta koja je Hrvatska od samog početka krize u Bosni i Hercegovini zastupala, o potrebi i o nužnosti da je hrvatski narod zainteresiran za suradnju sa muslimanskim, ali da bi muslimanski ne samo radi svoje opstojnosti, nego i radi toga da bi osloncem na Hrvatsku bio vezan za zapadnu civilizaciju. I u tom smislu smo znači u tom svom prijedlogu u nacrtu ugovornog sporazuma iznijeli konkretno prijedloge za suradnju u okviru Unije Bosne i Hercegovine ili pak ako dođe do razlaza, na što se očito muslimansko vodstvo već orijentiralo, onda predlažemo suradnju Bošnjačko-muslimanske republike, odnosno države sa Hrvatskom. I taj dokument zapravo izražava kontinuitet takve hrvatske politike. Gospodin Izetbegović je u načelu priznao da muslimani moraju biti zainteresirani za suradnju sa Hrvatskom. Ocijenio i naše prijedloge izvanredno korisnim, rekavši to u prisutnosti čitavih delegacija i supredsjedatelja konferencije bivše Jugoslavije i visokih dužnosnika njemačke diplomacije. Tako je to i u Njemačkoj dano do znanja. Da bi onda poslije sastanka čuo sam kazao da je taj sastanak bio zapravo da nije dao nikakve rezultate. Čak je izjavio da smatra da su naši prijedlozi u cjelini uzevši prihvatljivi i da će ih razmotriti u Sarajevu i da će se on osobno zauzeti da ih u Sarajevu i drugi prihvate. I da u tom smislu možemo očekivati, a dogovorili smo se da dobijemo i u pisanom obliku od njih odgovor prije Ženevske konferencije koja će biti 18. do 15. Pa evo,